Nastavljamo operaciju srca. Na živo operiramo srce, takva su svjedočanstva nakon predavanja. Volimo te Isuse. Ovo je stara objava. Kad kažem stara, ne mislim da je starija od ovih koje smo do sad obradili, nego da je davno prevedena. Ona je u knjižici Evanđelje ljubavi 4, ali ulazi i u odabir objava za ovu knjižicu, a razumjet ćemo i zašto. Objava 7307. Često samo ispitivanje je nužno. Često samo ispitivanje je nužno. Pa onda kaže, evo, naš nebeski Otac svima nama u svezi ove prevažne praktične teme, jer samo spoznaja dolazi prva što se tiče rada na duši, i bez samo spoznaje rad na duši ne može biti ozbiljno i uspješno obavljen. Posljedica toga je da mi stagniramo, nazadujemo ili da ne donosimo rod koji proslavlja Oca. Ulazimo u jedan prosjek koji vlada u kršćanstvu i to ne zadovoljava. Time se svatko ponaosob mora pozabaviti sam sa sobom, a mi otkrivamo ovdje način kako se to čini, ako naravno želimo biti uspješni. Pa evo, idemo još u finije radove. Još dublje ulazimo. Ko što smo rekli, ne ostavljamo neodgovorena pitanja ili ne ostavljamo problem, a da nije neriješen. Danas idemo još dublje. Dakle, kako se doista ispravno vrši pokajanje jednom kad smo na svjetlu istine spoznali u sebi zloće, nečistoće, grijehe. Mi tu trebamo zastati, nešto napraviti. Ne smijemo samo mimoići tu spoznaju, a to se često događa ako smo samo slušatelji predavanja, gledatelji, čitatelji, a ne marljivi vršitelji riječi. Dakle, zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. To nam je tema, ovo je prva rečenica. Otac naglašava ono što je glavna tema i onda nastavlja to dalje objašnjava da bi mi razumjeli kako se to radi. Dakle, zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. Često samo ispitivanje je za vas vrlo nužno. To bi bilo kritičko promatranje samog sebe, jer je riječ introspection, samo promatranje na kritički način. Često samo ispitivanje je za vas vrlo nužno, jer vi ljudi, Otac govori, niste svjesni činjenice, ne pretpostavke, teorije, činjenice, kako ste i dalje vrlo neprikladno oblikovani. Misli se duše što se tiče. Mi bi se trebali sami oblikovati u Božju sliku, što je istinsko dijete Božje. Time u savršenstvu, jer to je naš konačni cilj po Mateju 5.48. Dakle, iz početka, zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. Često samo ispitivanje je za vas, Otac govori, vrlo nužno. Jer vi ljudi, to smo mi, niste svjesni činjenice kako ste i dalje vrlo neprikladno oblikovani, pošto se, dakle niste svjesni, pošto se ne zagledate kritički u stanje vaše duše, već ste zadovoljni sve dok je samo vaš vanjski izgled po vašem mišljenju prihvatljiv. I ovo je fascinantno.
Dakle, osobno znam ljude koji duše što se tiče ne bi trebali izaći van kuće zadovoljne, ali oni izlaze van kuće zadovoljne samo zato što su fizički zadovoljni sami sa sobom. Našto stavljaju naglasak i obraćaju pažnju i na najmanje detalje, recimo na svom licu ili u svojoj garderobi, a pri tome zanemaruju potpunosti mnoge mane, pogreške, poroke, zla, grijehe koji su prisutni u i prljaju i unazađuju njihovu dušu. To je dakle duboko stanje nesvijesti u kojem je većina ljudi, koji nesvjesni sebe žive takav život, a nazivaju se vjernici. Ponavljam, posljedica tog krivog načina razmišljanja ili duboke nesvijesti je očita na van kao jedna stagnacija, nazadovanje, spor ili nikakav duševni razvoj. To znači godine idu, a ja na istom mjestu. Ne donosim rod koji proslavlja Oca. Nemam ništa čime bi privukao ljude da bi ih blagoslovio, jer to privlači ljude. Ja moram primiti od njega da bi mogao dati drugima, jer ono što je od njega, to je svima potrebno i time za sve privlačno. Pitanje zašto godine idu, a ja toga nemam, ili nemam sve više, ili nemam u toj mjeri da sam privlačan drugim ljudima, jer to je kršćanstvo. Primamo blagoslove od ozgo da bi ih razdijelili svima. Besplatno ste primili, besplatno dajte, po Mateju 10.8. Ajmo iz početka. Dakle, ovo je objava 7307 iz knjižice Evanđelje ljubavi 4, ali zbog svoje tematike ulazi u odabir iz ovu knjižicu. Ja mislim da vi nećete imati ništa protiv toga da se ova objava nalazi u dvije knjižice, s obzirom da je prikladno da se nađe u te obje knjižice. Dakle, zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. U tu svrhu, često samoispitivanje je za vas vrlo nužno, jer vi ljudi, to smo mi, niste svjesni činjenice kako ste i dalje vrlo neprikladno oblikovani, misli se duše što se tiče. Cilj je da postanemo slika Božja. Pošto se ne zagledate kritički u stanje vaše duše, već ste zadovoljni, sve u redu, dok je samo vaš vanjski izgled po vašem mišljenju prihvatljiv. Ipak potonje, to bi bilo kasnije spomenuto, dakle vanjski izgled ne doprinosi povećavanju zrelosti vaše duše. Zašto je potreban, što za povećavanje zrelosti naše duše, poseban napor na našoj strani, on kaže vašoj, ako će donijeti rezultate. Dakle, ako će naša duša sazrijeti, mi moramo uložiti poseban napor. Ne jedan površan, ravnodušan, nemaran pristup onome što je najvažnije, nego mi to moramo staviti na prvo mjesto. I onda sve naše duševne snage uložiti u to da oblikujemo svoju dušu na Božju sliku. Hvala tebe Isus. Ako možete provjeriti vaše mobilne uređaje jesu li tiho, hvala da nas ne ometaju tijekom predavanja. Hvala tebi Isuse. I za vas je nužno, evo ga, Otac govori, znat kakvi trebate bit i kakvi u stvari jeste. Kad mi spoznamo kakvi trebamo biti, evo to smo sad u Mostaru govorili 3 dana na mini seminaru Konačni cilj, gdje smo otkrili ili naglasili, nekome je bilo novo, nekoga smo podsjetili,
prema onome što nam je objavljeno ovdje na svjetlu čiste istine, kakvi smo bili u prapočetku, kad nas je Otac izvukao iz svog srca, nalik njemu samome savršene poput njega, što se dogodilo da smo pali i kakvi smo sad nakon pada. Mi to moramo znati i time kakvi tek trebamo postati, jer to je naš konačni cilj i ujedno i svrha našeg zemaljskog, a i života uopće. Ako mi to ne znamo, mi ne možemo živjeti svrhovito. Mi živimo besciljno. I opet posljedica toga na našu štetu je da mi duševno ne sazrijevamo ili ne napredujemo. Time nismo u našem životu sve više i više nalik Isusu Kristu, a On nam je u sebi objavio koji nam je cilj, jer mi trebamo uzrast do punine koja nam je pokazana u Kristu Isusu po Efežanima 4.13. Nama je taj cilj jasno pokazan ovdje na svjetlu čiste istine i doista još više su slijepi oni koji su na ovom svijetu, a to nisu učinili svojim ciljem. Pa kaže ovako: i za vas je nužno, to smo mi, znati kakvi trebate biti i kakvi u stvari jeste. Iz tog razloga vi trebate na sebe češće obraćati pažnju. Dakle, mi bi to trebali raditi, ako mene pitate, jednom dnevno. Jednom dnevno. Najmanje. Ostavite vrijeme za to da možemo sebe kritički sagledati na svjetlu božanske istine, koja je poput ogledala, koje pokazuje sve naše mane i nedostatke, i to da bi ih otklonili, a ne da bi samo promotrili svoje lice u ogledalu, duhovno govorim, i onda nastavili dalje po starom i zaboravili koliko loše izgledamo. Po Jakovljevo 1 stihovi 21-25. Dakle, s time na pameti, mi trebamo češće na nas same obraćati pažnju. I ja predlažem svima, s obzirom na važnost ili ozbiljnost ove teme za našu dušu, za uspjeh našeg zemaljskog hodočašća i kasnije za stanje duše u vječnosti, da vi to svi uzmete kao praksu, da se trenirate u tome, da nađete vrijeme. Ako vi u danu nemate vremena da sagledate sebe kritički na svjetlu božanske istine, da bi ispravili u sebi ono što se ukazalo da je Bogu protivno, time zlo, jer je grijeh, vi ste u velikoj opasnosti da nećete ovaj zemaljski život živjeti uspješno. Jer to je jedno, to je jedna ravnodušnost, jedan nemar prema onome što je najvažnije, a to je stanje naše duše. Jer onda čovjek samo nastavlja biti onakav kakav jest. Čak i ako ulaže napor, on se ne mijenja. On misli da je dobar, ali samo zato što ne zna što je zlo ili što je istinsko dobro. I doista jako mali broj ljudi sebe kritički promatra na ispravan način, jer nemaju pravo mjerilo. Mjerila su se pomjerila. Ona više nisu na onoj razini kako ih je Otac postavio za sve nas. I mi to moramo razumjeti i u našem slučaju, jer doista je teško na razini svijeta, ali u našem pojedinačnom slučaju mi moramo napraviti potrebne izmjene u našem načinu razmišljanja i djelovanja ako ćemo tijekom zemaljskog života steći vječni život zbog čega i živimo na zemlji. Isuse, ja te molim, evo, da ti spustiš duha svoga, svetog Božjeg, i to pomazanje na sve nas po Otkrovenju 3.18, ono pomazanje koje ozdravlja bolesne oči koje ne vide, te oči u sebe ne propuštaju svjetlo božanske istine i zato je u duši velika tama. Po Mateju 6 stihovi 22 i 23: i duša nesvjesna sebe, zaslijepljena od strane gospodara ovog svijeta, hoda širokom stazom kao i većina svijeta i
završit će u propasti po Mateju 7.13. Drugim Korinčanima 4. poglavlje stihovi 3 i 4. Zato te ja molim da ti pojačaš, Isuse, snagu svog duha, da riječ koja izlazi iz mojih usta bude božanski moćno oružje. Po drugim Korinčanima 10 stihovi 4 i 5 da ruši sve sotonske utvrde u srcima i umovima ljudi, da se obori svaka oholost na strani oni koji slušaju i njihova mudrovanja zbog kojih ne prihvaćaju riječ od ozgo, i to sve dok se svaka misao i svaka kretnja voljene pokore tebi, Oče, u Kristu Isusu, i tako upravljane tobom kao mudrošću Božjom, rukovođene na zemaljskom, na zemaljskoj stazi kao istinski sljedbenici Isusa Krista, da mognemo pristići do kraja našeg putovanja, do očinske kuće ljubavi. Ja te molim, Isuse, da ti dotakneš moja ruka, moja usta rukom svojom, da staviš u njih svoga duha, i da ono što izlazi bude riječ Božja koja u sebi ima duh i život, da budi u život, da potiče na aktivnost ljubavi istinske, koja budi u život po 1. Ivanovoj 3 stihovi 14 i 15. Isuse, ja te molim da spustiš anđele nebeske ovdje među nas, da surađuju evo sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi, da spomenuti učinci budu silni kod svih koji su voljni i hoće, ako čuju ovu riječ kao tvoj glas, i otvore svoje srce da bi bili vršitelji, na taj način te puste u svoje srce, da izliješ na njih svog duha i to svjetlosti i snage, svoju milost. Ja ti zahvaljujem na pomoći svjetlosnih bića, služničkih duhova, po Hebrejima 1.14. Uzimam vlast koju imam u imenu Isusovom i svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve sile tame koje sputavaju, koje ograničavaju bilo koga u njegovom razumijevanju. Ja im slama moć u ime Isusovo, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da ovo sjeme života padne na plodno tlo duša u razumijevanju po Mateju 13.23 i donese onaj veličanstveni rod istinskog preporoda duše, zbog čega ti, Oče, izgovaraš ovu svoju riječ, da ti se ne vrati besplodna po Izaji 55.11, zbog čega smo ti beskrajno zahvalni u ime Isusa Krista, kojemu neka je sva hvala i slava i čast, i to sad i za vijeke vjekova. Amen. Dakle, za vas je nužno, to smo mi, znat kakvi trebate biti i kakvi u stvari jeste. Mi trebamo biti savršeni u ljubavi poput našeg Oca Nebeskog, po Mateju 5.48, i to je naš konačni cilj. Mi to znamo ovdje na svjetlu čiste istine, jasno nam je objašnjeno, i mi na tom svjetlu trebamo sagledati svoju trenutnu nekvalitetu ili odmak u našoj kvaliteti od te ljubavi, i shvatiti da sve ono u nama što nas odvaja od te kvalitete ljubavi jest od protivnika i u sebi je zlo. I ako mi djelujemo iz te neljubavi koje jako mnogo ima u ljudima, onda mi bez obzira na vanjski prikaz, unatoč tome što na van prikazujemo dobrotu, u sebi nismo dobri, jer ta dijela u sebi imaju tu spomenutu zloću krive ljubavi, i od tih dobrih dijela mi nemamo stvarne koristi i ostajemo isti. I to je nažalost stanje u svijetu, i ne može se promijeniti dok ljudi sebe ne sagledaju na spomenuti način i spoznaju gdje su u sebi u zlu i time u grijehu, i onda iščupaju taj korijen zla da bi na njegovo mjesto posadili sjeme stabla života, koje jednom kad uzraste zaljevano molitvom i mislima o našem Bogu i Otcu, istinskim dijelima ljubavi, donese veličanstven rod istinskog preporoda. Dakle, za vas je nužno znat kakvi trebate biti i kakvi u stvari jeste. I iz tog razloga vi, to smo mi, trebate na sebe češće obraćati pažnju. Pa ja preporučam jednom dnevno. Ako ne nađemo vremena za to, to je pogrešno uređen život. To znači da mi, hvala tebi Isuse, dajemo prednost nečemu
od čega nam duša doista nema koristi, da nas je svijet obmanuo i time gospodar svijeta. Mi trebamo najbolje na kraju dana sagledat sebe na svjetlu božanske istine koja nam ukazuje što božanska ljubav jest i svoj dan sagledat što se tiče međuodnosa i naših dijela u tom danu, što smo napravili ili nismo napravili, i sebe kritički promatrati da bi se prosudili s obzirom na dobro ili zlo, i onda od onoga što je zlo mi moramo odustati, o čemu danas evo naučit ćemo kako se to konkretno radi. Dakle, iz tog razloga vi trebate na sebe češće obraćati pažnju, ne se baviti stalno s drugim ljudima. To je meni fascinantno kako su ljudi puni dobra prema drugima, a ne stignu sebe sagledati kako su puni zla. I onda se čude cijelo vrijeme kako nisu dobro, a stalno čine dobro. Jer dobro koje čine nije stvarno dobro. Nije učinjeno u Bogu, nego iz njih samih. Oni su u tom dobro, oni nisu sagledali sebe i koliko u njima još ima doista zla i nečistoće, koji se svi prenose u to što čine i prljaju ta njihova dobra djela, o čemu smo govorili ovdje evo dva dana. I onda nema vremena za sebe, i onda se čovjek nikako ne mijenja, i onda se čudi kad je neka krizna situacija koja mu je dana baš da iz njega izađe to zlo, odakle to izašlo, i onda bujice zla izađu, bilo kroz riječi, bilo kroz djela, i onda on zaboravi kad ta kriza prođe da je to iz njega izašlo i da su te sve zmije u njemu i da stalno svoj otrov puštaju u njegovu krv, i da ih nitko namjesto njega ne može pronaći i uništiti. Hvala tebe Isuse, mi to moramo razumjeti. Ne se stalno bavi sa drugima, nego se pozabavi sa sobom na ispravan način. Dobro, i za vas je nužno znati kakvi trebate biti i kakvi u stvari jeste. Iz tog razloga vi trebate, to smo mi, na sebe češće obraćati pažnju. Evo ga, vi trebate prakticirati samokritiku. Budući da je to jedna riječ koja znači i samoispitivanje i samokritika, ja bih rekao kritičko promatranje svojih unutrašnjosti, time svoje volje i svog razumijevanja na svjetlu božanske riječi. I mi to moramo češće raditi, da našemo još dublje ući u to kako se radi. I uvijek jedino koristit moje zapovjedi ljubavi spram Boga i vašeg bližnjeg kao vodilicu. A ista riječ je na njemačkom kompas. Dakle, mi zapovjede trebamo staviti ispred sebe kao vodilju u našem životu, znate, kao zvijezdu vodilju. I mi svaku našu misao, o čemu u nastavku večeri, kroz drugu objavu, trebamo ogledat o te zapovjedi i onda kritički prosudit. Mi se moramo sudit, da nas on ne bi morao sudit, zajedno sa svijetom. Po 1. Korinčanima 11, stih 31. I kad smo mi na svjetlu božanske riječi, time na svjetlu ljubavi, što je istina, spoznali u sebi odmak od ljubavi, taj odmak je naše relativno zlo. I mi se protiv njega trebamo aktivno boriti da bi ga odstranili, jer dok ga ne odstranimo, dakle naše zlo, mi ne možemo smanjiti razdaljinu od Boga, a mi smo ovdje da bi, hvala tebi Isuse, tu razdaljinu smanjili i na kraju je potpuno poništili, da bi se sjedinili s njime kroz ljubav. Zbog čega se mi ranije trebamo u potpunosti iščistiti, i to je svrha našeg života. Svrha našeg života je da se mi pročistimo od neljubavi, a konačni cilj je da se nakon toga pročišćeni sjedinimo s našim ocem kroz ljubav i postanemo istinsko dijete Božje. I to ne možemo napraviti ako se svakodnevno na svjetlu božanske ljubavi ne ogledamo, da bi u sebi našli mane, nedostatke, poroke ili skrivena zla, da bi ih odstranili. I tek njihovo odstranjivanje na van može biti, hvala tebi Isuse, uočljivo kao duševni napredak.
ili ti ga duševno sazrijevanje. Dakle, vi trebate prakticirati samo kritiku i uvijek jedino koristiti moje zapovjedi ljubavi spram Boga i vašeg bližnjeg kao vodilju. Evo ga. I uskoro ćete postati svjesni slabosti i nesavršenosti koje će onda izbit na površinu sa kristalnom jasnoćom ako imate ozbiljnu volju promijeniti vašu prirodu, a to je naš zadatak, našu palu prirodu, a mi ovdje znamo na ovom svijetlu što to znači, da su ljudi pala bića. To znači da im je priroda promijenjena nakon pada, i to onog prajskonskog pada, i da je sad Bogu ili ljubavi protivna, i da je priroda palog bića oholost i sebičnost, i da nad takvim bićem vlada protivnik, i da se kvalitete što se tiče takvo biće zove dijete đavolje, jer vrši volju svoga oca, a to je đavo. Ivan 8:44, a to je da ljubi sebe iznad Boga i svijet iznad bližnjega. I to je stanje ljudi, a takva će im biti sudbena. Idu k onome nakon smrti, kome su služili, kome pripadaju. I mi smo na zemlji ovdje da promijenimo to tužno stanje stvari. I to namjesto nas nitko ne može napraviti. A Otac nam je u Kristu Isusu to omogućio žrtvom na križu, tako da su nam sva sredstva milosti dostupna, da mi sami njegovom milošću ostvarimo spomenutu preobrazbu palog bića nazad u izvorno savršenstvo ljubavi, i nema drugog načina kako to možemo postići osim na ovdje objašnjeni način. To se ne postiže na nijedan drugi način. Čitanjem Biblije ne, molitvama ne, slavljenjem ne, pjevanjem ne, volimo te Isuse. To se postiže samo na jedan jedini način. I Isus je rekao jedan od velikih pet mojih ako iz Evanđelja u Ivanu 13, stihovi 3 i 5, ako se ne pokajete, a mi ćemo danas točno objasniti što je pravo pokajanje, ne vanjsko koje nema koristi, nego istinsko pokajanje. Ako se ne pokajete, umrijećete, a misli duševno. To je duhovna smrt. Dakle, ako mi pristupimo na spomenuti način, to je Jakovljeva 1:21-25 stih. Ako mi pristupimo svojoj duši na spomenuti božanski određen način i ogledamo se polako pomno, razmatramo se o savršenom božanskom zakonu koji donosi slobodu, a to je ljubav, mi ćemo uskoro primijetiti u sebi svatko svoje. Uskoro će svatko, ako je ozbiljne volje, u sebi primijetiti gdje su njegova zla skrivena ili gdje su sotonske utvrde. E onda kad njemu bude ukazano nešto, onda se on tu treba fokusirati na odstranjivanje toga, jer to je zmijsko leglo. I čovjek ne može biti dobro dok to ne odstrani. Zato ljudi nisu dobro. Tebi možda izbije negdje na požudu tijela, tebi možda izbije negdje na pohlepu, tebi možda izbije na mržnju, ali gdje izbije na ovom svjetlu, a mi smo seminar u Beogradu održali na temu 10 zapovjedi, objasnili kako se duša treba sagledat na svjetlu 10 zapovjedi pojedinačno, jer smo svaku zapovjed objasnili na 3 razine, znači božanskoj, duhovnoj i prirodnoj, pa onda kad ovo shvatite, nemojte se... Hvala ti Isuse, nemojte proći pored tog seminara ravnodušno, olako, površno, jer je tamo puno toga objašnjeno što inače izmiče ljudima ako se zaista žele sagledati. Tamo je dana dublja mudrost. Dakle, jer mnogi ne znaju sebe sagledati na svjetlu zapovijed. Oni misle da se sagledaju, ne znaju što koja zapovijed znači. Pa sigurno pomaže dodatno svjetlo. Dobro, dakle, Otac govori, ako mi pristupimo sebe na spomenuti način sa svom ozbiljnošću i sebe stavimo nasupro zapovjede Božje. A ovdje spominje dvije.
i svi ih znaju. Mi imamo jednu koja sve uključuje, ili 10 koji dodatno objašnjavaju, kako god, ali sa ozbiljnom voljom i sebe staviš nasuprot i promatraš svoj dan na tom svjetlu u molitvenom duhu, Otac će ti u srce staviti gdje si van reda kao i meni. I kad se pokaže nesavršenstvo, mana, porok, zloća, e onda stani, nemoj dalje. I onda moraš tome pristupiti na način kako ćemo danas objasniti. Neće li to biti veličanstveno kad mi to objasnimo? Dobro, isto tako trebate znati da to mora biti ozbiljna volja vašeg srca. Ne samo odluka izvanjski proglašena usmeno, ali koja ne djeluje na srce. Tako da od usmenog pokajanja pred ljudima, površnog, u kojem srce ne sudjeluje, nema ama baš nikakve koristi, jer korijen zla ostaje u duši i širi se i donosi smrt. Prijatelju, tebe, pa ti budi površan zbog ljudi, ali je smrt u tebe dok god je zla u tebe. Jer tko ne ljubi, 1 Ivanova 3.14, ostaje u smrti. Ako tebi mržnja, nemaš vječnog života, jer si ubojica. 1 Ivanova 3.15 stih nastavlja tu misao. Dakle, ne radi spomenuto ako nismo najozbiljnije odlučili da ćemo se usavršiti i postići cilj. I sa tom ozbiljnošću koja je osnažena od strane Isusa Krista, jer je to njegova volja, mi onda sagledavamo sebe spremni otkrit i najskrivenije zlo u nama da bi ga odstranili, jer to je zmija u nama. Nismo dobro dok je to u nama. Nastavlja. Dakle, ne ide površno, ne ide usmeno, mora biti iskreno. Vi znate, ko što ja znam, da je narod naučio na površno pokajanje i zato im nije dobro. Dok protestanti, isto tako obmanuti, ne vrše pokajanje zbog lažne nauke da su nanovo rođeni i time da im je priroda promijenjena, i oni su u još gorem stanju nego katolici. Jeste razumjeli? Jer ovi bar neko pokajanje vrše. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Vi ljudi ste i dalje previše svjetovni, pazi, čega je posljedica da se nesebična ljubav prema bližnjemu skoro nikad ne prakticira. E sad ulazi nešto dublje da nam pokaže problem. Dakle, ako smo mi fokusirani na svijet, to nešto govori o nama i našoj ljubavi. I ako mi zbog te ljubavi ne stignemo prakticirati nesebičnu ljubav u našem okruženju, a naše okruženje obiluje potrebitim ljudima, to znači da je naša ljubav krivo usmjerena i da je rukovođena od strane protivnika. To nešto govori o nama. I mi očito ne sagledavamo sebe na svjetlu božanske ljubavi, jer da sagledavamo, naša bi ljubav uzela drugi smjer. Zanemarili bi svijet i ambicije, okrenuli bi se prema potrebitima i jedina bi naša ambicija bila da postignemo zrelost kroz ljubav. Dakle, Otac govori, ja ponavljam, vi ljudi ste i dalje previše svjetovni, čega je posljedica da se nesebična ljubav prema bližnjemu skoro nikad ne prakticira. Jer svatko misli samo na sebe. Pazi, pošto ljudsko biće koje je i dalje priljubljeno u svijet uvijek najprije misli o sebi samome prije nego uzme u obzir svoga bližnjega. I to je krivo usmjerena ljubav. Ta ljubav je paklena ljubav. To je sotonska utvrda i vladavina đavla nad čovjekovom dušom. I dok je čovjek ovakav, on je dijete đavolje, jer služi gospodaru ovog svijeta. I to je tako. Pa može on biti na svim bogosluženjima u svojoj crkvi, hvala tebi Isuse, zna cijelu Bibliju na pamet, ali i dalje dijete đavolje. Dok god mu je vladajuća ljubav okrenuta prema svijetu i zanemaruje služenje u ljubavi potrebitima kojih u njegovoj blizini sigurno ima puno, što je jedini put k savršenstvu po Kristovom primjeru. I sad čovjek to on živi kao vjernik i njemu to nitko ne zna objasniti i on sebe ne zna sagledati.
Međutim, ako ste ozbiljni u tome da vaša duša treba ostvariti zrelost ili savršenstvo, e onda ćete sebi iskreno i pošteno priznat svoje slabosti i nesavršenstva i pokušat ćete ih suzbit kako bi ostvarili promjenu i sebi samima dokazali vašu ozbiljnu volju. Kako dokazujemo našu ozbiljnu volju? Tako da smo odlučni suzbiti u nama sve što je Bogu protivno. Svjetovno. Sebično. Jer jedino ozbiljna volja osigurava uspjeh, dok površinsko ispitivanje neće biti cijenjeno na taj način, niti ono može za dušu predstavljati ikakvo dostignuće. Što? Pa od površinskog sagledavanja nema koriste, jer duša ne dolazi do korijena problema i ne može ga otkloniti. Duša zato mora uložiti ozbiljan napor na spomenuti način i sebe svakodnevno pomno kritički promatrat, dok zločine počinju izbijat sa kristalnom jasnoćom, i onda se sa njima nosit na način kako ćemo danas objasniti, jer to je jedini način kako se ta zla mogu odstraniti. Površinskim pokajanjem, neiskrenim pokajanjem, sasvim izvjesno ne. Vi zasigurno možete primiti pomoć na svaki način, utoliko da ćete otkriti kako ste podržavani u vašoj namjeri kao i u vašem djelovanju. Dakle, ako smo mi ozbiljni u svezi ovog, a to je svrha našeg života, mi možemo biti sigurni, ako smo ozbiljni, jer onda nema otpora u našoj volji, da ćemo primiti za to svu potporu od ozgo, od strane Oca, po Duhu Svetome i od anđela nebeskih, za kojih nema veće radosti nego da se jedan griješnik iskreno pokaje, po Luki 15. poglavlje i poredbama o izgubljenoj ovci, o izgubljenoj drahmi i o sinu razmetnome. Prema tome, oni aktivno sudjeluju čim i mi dozvolimo, sa ozbiljnim stremljenjem prema promjeni, jer tad nema otpora u našoj volji kojega oni moraju poštovati zbog slobode naše ljubavi. Hvala tebi, Isuse. Dakle, vi zasigurno možete primiti pomoć na svaki način, utoliko da ćete otkriti kako ste podržavani u vašoj namjeri kao i u vašem djelovanju, a usprkos tome, pazi, stvarni rad poboljšavanja vaše duše, to bi bio rad na našoj vlastitoj duši, da se duša oblikuje u savršenstvo koje nam je pokazano od strane Oca u Isusu Kristu, koji je naš model, naš primjer kojeg trebamo slijediti da postignemo spomenuti cilj. Dakle, stvarni rad poboljšavanja vaše duše morate napraviti vi sami, a to uključuje, evo ga, zagledavanje unutra i shvaćanje. Što? Pa kakvi jesmo? To uključuje apsolutnu ozbiljnost samoispitivanja, koja će vam onda također odat gdje trebate započet sa vašim radom, ali onda ćete zasigurno biti uspješni, jer u tom slučaju ćete naći na visoki stupanj duhovne podrške. Dakle, kad nailazimo na visoki stupanj duhovne podrške, što? Pa anđeli nebeski sa svojom snagom i naš Otac u Kristu Isusu po njegovom imenu sa Duhom Svetim. Dakle, mi imamo ogromnu
pomoć koju ne možemo primiti dok je otpor u našoj volji prema spomenutom usavršavanju, što uključuje spomenuto odstranjivanje zlih ljubavi koje su naša priroda. I dok mi ne donesemo ozbiljnu odluku i dokažemo je, oni nam ne mogu pružiti potrebnu pomoć bez koje ne možemo ostvariti promjenu, što se na van očituje kao ja stagniram, ne napredujem ili nazadujem, nemam spomenutog blaženstva, radosti, snage, blagoslova u svom životu, iako sam evo godinama na ovom svjetlu, pa bi se mogao sagledati. Dakle, mi moramo najozbiljnije sagledati sebe i biti ozbiljni, dakle, najozbiljniji. E onda će nam takvo samopromatranje tebe i mene, svakome ponaosob, otkrit gdje trebamo započeti s našim radom. E tad, kad nam to na taj način bude ukazano, onda ćemo u svetoj ozbiljnosti nastaviti i odstraniti spomenuto što smo otkrili i primiti svu potporu, tako da u tome i uspijemo. Dakle, nema izgovora da ne možemo uspjeti ako smo ozbiljni. Sve ovisi o ozbiljnoj volji. Uvijek je problem u nam. Jer ponavljam, sva sredstva milosti da uspijemo u ovome što je naš zemaljski zadatak su nam cijelo vrijeme dostupna. Zamisli, anđeli nebeski nemaju veće radosti nego kad se jedan griješnik pokaje. Tamo prijevodi obično u Biblijama kažu obrati, ali to vam je krivi prijevod, pokaje. A istinsko pokajanje ljudi ne poznaju, pa onda ostaju isti. A ako se ne pokaju, umrijeće. Po Luki 13, stihovi 3 i 5. Od čega? Pa od ne ljubavi ili grijeha ili zla u sebi. Jer tko ne ljubi, ostaje u smrti. To je, hvala ti Isus, duhovna smrt. Dobro, sve ovisi o ozbiljnoj volji. I ta volja je cijenjena od strane onog kojeg vi trebate ljubiti iznad svega drugoga. E sad, ovo je jako važno, jer ovdje ljudi padaju. Ljudi misle da je ljubit njega izražavat mu svoje osjećaje koji su uglavnom sebični, pa mu pjevat pjesme, pa već znate što, čitat sveto pismo, molit. No to njemu uglavnom ne izražava ljubav, nit na taj način mi vršimo prvu zapovijed, a to je da ga ljubimo svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svoga, već da ga spoznamo u riječi kao ljubav i da mu se podložimo u svemu tako da budemo vršitelji riječi. E onda tu već malo manje mu pokazujemo ljubavi, malo manje marimo za njega koji je uputa. Simpatičniji nam je kad ga zamišljamo kao neki lik kojeg mi ljubimo kao i druge ljude oko nas, a to znači sebičnom ljubavlju. No možete slobodno izbrisati taj način obožavanja Boga, jer je uglavnom kriv. Jer je to uglavnom sebično obožavanje, jer nema spomenutog dobra u čovjeku, pa on njega ljubi kao i sve druge ljude sebično. No, ako vi sebi dokažete ljubav prema njemu tako da ga prepoznate u uputi, jer on jeste riječ, Ivan 1 pa 1 do 4, i onda mu se podložite u razumijevanju najprije, pa onda i u cijelom postojanju, tako da budete vršitelji riječi, e onda mu dokazujete ljubav i vršite prvu zapovijed, a on uvijek govori da ljubimo druge, pa se time dokazuje koliko smo doista u ljubavi prema njemu, kako smo i objasnili na sljedećem seminaru u Beogradu, ne onom 10 zapovjedi, nego sljedećem, a to je da je ljubav prema Bogu pokazana i dokazana kroz ljubav prema bližnjemu, po 1. Ivanovoj 4.20. Dakle, mi možemo slobodno zaboraviti da ljubimo Boga ili Oca ili Isusa ako ne vršimo njegove upute. To je laž. A jedva da ih itko vrši. Time mi ga ljubimo koliko vršimo njegovu uputu. Jeste razumjeli ovo? Volimo te Isuse, jer on sam je rekao: onaj koji me uistinu ljubi, on vrši moje zapovjede. A tko me ne ljubi, on ne drži mojih riječi.
Ivan 14, stihovi 15 i 24, jel' tako? O, volimo te Isus. U ovom je ljubav prema Bogu vršit njegove zapovjede, a njegove zapovjede nisu teške po 1. Ivanovoj 5.3. Hvala tebi Isus. E to je mjerilo. Ali su se mjerila pomjerila. Ljudi misle da je mjerilo kad su oni, znaš, malo ugrijani po leđima. Ne, prijatelju, ljubav prema Bogu je voljnost da vršiš njegovu riječ, a to obično ne daje osjećaj po leđima, nego ti je muka, ali tako mu dokazuješ ljubav. Tko me doista ljubi, proširena verzija, inače piše tko me ljubi, ali je kontekst glagola na tom mjestu, tko me uistinu ili doista ljubi, on vrši moje zapovjede. Hvala tebi Isuse, jel tako? Ja mislim da je tako i nikako drugačije. E to je mjerilo naše ljubavi prema njemu. Dobro. Sve ovisi o ozbiljnoj volji i ta volja je cijenjena od strane onoga kojeg vi trebate ljubiti iznad svega drugoga i koji vam je također zapovjedio da ljubite vašu braću koja su također njegova djeca i koja također trebaju vašu ljubav. I to je to. Za početak te dvije zapovjede, kao što smo i objašnjavali u seriji od 10 seminara predstavljajući knjigu Evanđelje ljubavi 4, što je knjižica broj 78, gdje smo uložili napor da bi pokazali da nam te dvije zapovjedi moraju biti prvo i najvažnije u životu, a to se dokazuje tako što one onda upravljaju našim mislima, našim namjerama i kasnije riječima i djelima. Time prije nego što išta izgovorimo i išta napravimo, mi moramo preispitati svoje misli i u njima svoje namjere i na tom svjetlu vidjeti da li je to što iz nas izlazi zlo i ako jest to zaustaviti. I ako treba odrezati jezik, onda ga odrezati. Jer bolje ti je bez jezika ući u kraljestvo, bolje ti je bez jezika hvala tebi ući u kraljestvo nebesko, nego s jezikom ići u pakao, jeste razumjeli? Hvala tebi Isuse i volimo te. I to je to. To je to. To je to. Ovo, međutim, evo Otac govori, nedostaju svima vama. I prema tome ćete vi opetovano morat slušat opominjanja da se zagledate unutar vas samih. Što oče to nedostaje svima nama? Pa najprije da riješimo jednom za svagda što znači ljubit Boga koji je riječ iznad svega u praksi. Dušom, srcem, umom i tijelom. Pa to znači sve to podložiti njemu kao vršitelj riječi. Da riječ postane tijelo u mene. Da ja utjelovim cijelu njegovu riječ. Po primjeru Isusa Krista koji je to učinio. Ivan 1.14 i psalam 119, cijeli psalam. I tek kad sam riješio prvu zapovijed, e onda sam ozbiljan za dalje. Onda se ja više ne pitam kad dođem pred uput. Ali budući da nisam riješio prvu, nego se ja s njime cijenka, malo bi vršio, malo ne bi vršio, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, nemam ja ni snage, niti imam pomoć od ozgo s takvom voljom da bi išta mogao vršiti. I zato je napredak minimalan. Jer prva zapovjed nije vršena ispravno, time kršena, to je najveći grijeh. Onda ne može biti ni druga, ni treća, ni jedna koja slijedi. Jer nemamo pravi spoj, nemamo pravi upliv snage, a bez njega ne možemo ništa, po Ivanu 15.5. E ovo, kaže nam Otac, međutim, nedostaje u svima vama. I prema tome ćete vi opetovano, to znači uvijek iznova, morat slušat opominjanja da se zagledate unutar vas samih. Ne da gledamo sve okolo, pa planiramo sve u svijetu. Ja sam fasciniran time koliko se ljudi zagleda u to kakva će im biti kuhinja. Ja sam fasciniran baš tom činjenicom. To se pazi da kuhinja bude idealna. Da sve štima u kuhinji. A onda se nema vremena ni za kuhat.
Nema se vremena ni primiti goste, jer ko je danas s kim dobar da zove ljude u goste. Glavno da su napunili sve sa 6-7 kompleta. Hvala tebi Isus. Svim onim uređajima, aparatima po doma. Glavno da sve štima po doma. Hvala tebi Isuse, a što, a kakva nam je kuća duše, to se ne pitamo. Evo ga, pazi, jer ako hoćete biti potpomognuti, dakle u ovom radu na duši, što je glavni rad, dakle to je tražite kraljevstvo nebesko, Božje iznad svega i njegovu Božju pravednost po Mateju 6.33, jer ako hoćete biti potpomognuti, e onda vi najprije morate znati gdje je pomoć potrebna. I tek kad spoznate sami sebe, samo spoznaja dolazi prva, to nam je podnaslova, to će biti podnaslovi u knjižnici. Ovo su radni materijali za novu knjižnicu, knjižnicu broj 82, rad na vlastitoj duši, pod naziva samo spoznaja dolazi prva. I dalje smo u prvom poglavlju. Naziva samo spoznaja dolazi prva. Drugo poglavlje je rad na vlastitoj duši. Jer ako hoćete biti potpomognuti, onda vi najprije morate znati gdje je pomoć potrebna. I tek kad spoznate sami sebe, kad se sami trudite spoznat svoje biće koje je još jako daleko od savršenstva, trudit ćete se isto i postići. Što? Savršenstvo. Iako je to čin vrlo odlučne volje, ali to je usprkos tome moguće uz duhovnu podršku. Koga ili čega? Anđela nebeskih, Duha Svetog Božijeg. Čim je ustvrđeno, dakle pomoć odmah stiže. Čim je ustvrđeno kako ste vi dobre volje i iskreno stremite k ostvarivanju savršenstva. Ja dodajem kojeg nije moguće postići ako ne odstranimo iz sebe spomenute zloće i nečistoće koje nas čine nesavršenim. Time naše zle ljubavi, instinkte, požude koje proizlaze iz te ljubavi. A to ne možemo napraviti dok ih ne spoznamo u sebi. A ne možemo ih spoznati dok se kritički ne promatramo. I to u ogledalu božanske ljubavi koja nam je mjerila. Dakle, mi moramo imati cilj ispred sebe da bi stremili cilju. A cilj je božanska ljubav. Time mi sebe moramo ogledati o tu ljubav. A ona nam je sebe objavila u Kristu Isusu. I dodatno u njegovim uputama. Bilo kroz njegova usta ili u pero apostola. I ovdje na svjetlo čiste istine. Hvala tebi Isuse. Dobro, evo jedan dio iz Svedenborga koji ide još dublje kako to trebamo raditi. Dakle, istinska kršćanska religija, 532. poglavlje. Ponavljam, jer treba ponoviti, Svedenborg nije čista istina. Ali mi mu pristupamo kako i valja, prema onome što je rečeno u Svetom pismu, a potvrđeno kroz objave, po prvim Solunjanima 5 stihovi 19-22, a to je: duha ne trnite, proroštva ne prezirite, sve provjeravajte, dobro zadržite i svake se sjene zla klonite. Ja sam ovo dugo provjeravao i stojim iza ovog. A i u skladu je sa čistom istinom. Evo ga, istinsko pokajanje. Ponavljam, čovjek će propast ako u sebi ne otkrije postojeća zla ili ne shvati dubinu svog zla kao palog bića. Kršćanin je isto palo biće na putu povratka, ali kao i ateista isto je palo biće, ali ima priliku sebe promijeniti na spomenuti način. Tako da nemojmo se zavaravati time ako smo kršćani da mi ovo ne moramo raditi, to je obmana. Dakle, istinsko pokajanje se sastoji u tome da čovjek ispita ne samo djela u svom životu, već također i namjere svoje volje. Dakle, što bi on učinio da nema straha od kazne,
gubitka ugleda, materijalne, hvala te Isus, sigurnosti, da ga nitko ne gleda ukratko. Što on u svom srcu smatra dozvoljenim, to mu se računa kao da je učinio. Jer mnogi, kako smo rekli, ne spoznaju da su u zlu svojih krivih ljubavi, zato što se iz vanjskih razloga ustručavaju to što im je u srcu napraviti pred drugim ljudima, da ne bi ispali, hvala te Isuse, zli, pa ne bi izgubili ugled, o čemu im ovisi uspjeh u životu u prirodnome, da ne bi izgubili materijalnu dobit, ili ih je strah od kazne ili od osvete drugih ljudi. Ali unatoč tome što oni to ne počinjavaju na van, oni to odobravaju unutra i time oni ne odstranjuju korijen zla. I ako takvi umru, oni ne mogu u kraljevstvo, jer su zli. Ovo je jako važno za uočiti. Dakle, razlog zašto istinsko pokajanje znači ne samo ispitat što čovjek čini u svom životu, već također što čovjek u svojoj volji namjerava učiniti ili bi učinio da može, jer to mu je u volji, jest da su djela proizvod razumijevanja i volje. Jer čovjek govori iz svoje misli, a djeluje iz volje. Tako da je govor misao koja govori, a djelovanje volja koja djeluje. Slijedi prema tome da to dvoje, misao i volja, počinjavaju grijeh kad tijelo griješi. Jer su jedno i drugo u tijelu kao u svojoj posudi. To je naše trojstvo volje, razmišljanja i djelovanja. Time je u dijelu cijeli čovjek. Hvala tebe Isus. Čovjek se također može kajat, ovo je važno, zbog grijeha koje je fizički počinio, dakle u svijetu, a ipak mislit i želje zlo. Čovjek se može pokajat zbog djela koje je počinio u svijetu, recimo nešto je rekao, nešto mu izletelo, i on se pokaje zbog toga što je rekao, a ne pokaje se zbog toga što je bilo uzrok toga što je rekao, što je i dalje u njemu. I onda je odrezao granu ili deblo, a ostaje korijen zla i on je zao i dalje. Jeste razumjeli ovo? I ovo jedva da itko razumije. Dakle, nije dovoljno samo svoja djela i riječi preispitat i za njih se pokajat ako smo počinili grijeh, nego trebamo ići dublje i preispitat svoje namjere iza toga. Jer ako mi nismo doista otkrili korijen zla, nego samo granu odrezali, to taj korijen će ponovo da stablo i nove grane, i isto će nam se dogoditi, ako ne ovdje, onda kad umremo. I zato ljudi ostaju nepromijenjeni. Jeste razumjeli? Zato ja i kažem ljudima, to što si se ti meni ispričao, meni ne znači ništa. Dok se ti ne kaješ za svoje zlo i odlučio si ga promijeniti na danas spomenuti način, to ti ništa ne znači. Jer često ljudi to govore zbog nekog vanjskog razloga. Ali ako oni ne idu dublje i ne nađu uzrok zla kojeg su počinili, to zlo ostaje u njima. I zato se ljudi ne mijenjaju. I to onda nije istinsko pokajanje. I zato ljudi neprestano... Sjećate se što naš narod, katolici, to za katolike važi, za tradicionalne vjernike, što često govore: pa što ću se ići ispovjedit kad ću opet isto napravi? Zato što nije iskreni pokajnik i ne otklanja korijen zla. Zašto on opet isto počinjava? Ja sam to čuo stotinama puta. I još dok se ide ispovjediti, već zna da će učiniti. Zašto? Pa nije iščupat korijen zla. Nikomu ne zna objasniti. On ostaje zao. Samo briše prašinu. Dakle, to je kao posjeć trup stabla koje nije dobro, ali ostaviti njegov korijen u zemlji, iz ovog će ponovo izrast isto stablo i sebe proširiti uokolo. I zato oni još dok idu na ispovijed znaju da će ponovo sagriješiti i onda to obalju formalno i nisu se pokajali i ostaju griješnici.
Iako su sva sredstva milosti dostupna da iščupaju korijen zla i da više ne griješe, po 1 Ivanovoj 3 stihovi 4 do 9. Pa vas molim da zapišete te stihove, jer Isus je došao, Sin Boži, razori djelo đavolja, to je grijeh. I tko je u njemu rođeni od Boga ga čuva i on više ne griješi. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse po 1 Ivanovoj 3 stihovi 4 do 9 i 1 Ivanovoj 5:18. No budući da ljudi samo brišu prašinu iz vanjskog razloga, dakle zbog dijela se kaju, ali ne ulaze u dubinu da sagledaju razlog za to dijelo, oni ostaju zli i zato narod nije dobro. Jer su zli. I u dobru kojeg čine isto to zlo kojega nisu ostranili. Jer su oni u tom dobru, jer dobro proizlazi iz njih. I zato dobra djela ljudima ne donose dobra, jer nisu iz dobrog velikim slovom, nego iz njih samih. To su djela učinjena u čovjeku, iz njegovog vlastitog, i u sebi nisu istinski dobra. Ali drugačije je ako je i korijen također izvađen, i to je ono što se događa u čovjeku kad on istovremeno istražuje namjere koje su prisutne u njegovoj volji i uz pomoć pokajanja se oslobađa grijeha. Time danas završavamo. Ja ću objasniti točno kako se pokajanje obavlja. Ali da bi se iskreno pokajao, on mora iskreno spozna svoje zlo. Dakle, mora spozna namjeru. Jeste razumjeli ovo? Hvala tebi Isuse, i to važi u svim odnosima. To važi u svim odnosima. Inače se ljudi bave sa nekom okolnosti gdje je to izbilo, i onda se oni tu pokaju zato što je to tu izbilo. Kao, evo, tu mi je izbilo, ali on ne dolazi nazad da otkloni uzrok tome, i to je cijelo vrijeme prisutno. I on je to, ne ovo što je izbilo, pa je on to otklonio, kao, ili to što mu nije izbilo. On je cijelo vrijeme to što je jednom izbilo, ili što bi stalno izbilo da može. To ono što u njemu kipi, on to mora naći i otkloniti. Jeste razumjeli? Hvala tebi Isusa, bolje vam je ovo razumjeti, jer ovo vam prilično ovisi život. Kaže, ako se ne pokajete, propašćete. Ali drugačije ako je korijen također izvađen, i to je ono što se događa u čovjeku kad on istovremeno istražuje namjere koje su prisutne u njegovoj volji i uz pomoć pokajanja se oslobađa grijeha. Razlog zašto namjere volje moraju biti ispitane je da je volja sjedište i primatelj ljubavi, kao što je to ukazano iznad. Dakle, on je to već objašnjavao ispred. Iz volje se zadovoljstva koja zrače iz svake ljubavi šire u percepcije i misli razumijevanja. Sad ćemo doći do toga da se volja može ugledat u mislima koje imaš, jer je volja, hvala te Isuse, što daje život mislima, a misao je utjelovljena volja. Dakle, zadovoljstva koja izbijaju iz volje, time čovjekove ljubavi se šire i postaju njegove misli ili percepcije. I zato čovjek vidi i čuje samo ono što želi čuti vidjeti. Se razumjeli? Mislim, puno stvari, dakle, to vam je fascinantno kako čovjeka možete razotkriti ako znate i vidite. Nije dovoljno znat, moraš biti budan da znaš zakonitost i da vidiš. I to je fascinantno. Dakle, čak nije fascinantno, jer takvih iskreno nema toliko puno. Čak nije fascinantno to kad je čovjek svjesno u zlu, kad je baš namjerno za, nego je fascinantno kako su ljudi obmanuti od đavla, zli su cijelo vrijeme, misle da su dobri i ne razumiju kakva im je volja dok su Bogu protivni i stalno su van upute. Ste razumjeli? Ste razumjeli ovo? Hvala tebi Isuse. Dakle, to je fascinantno. Fascinantno je gledati ljude koji su obmanuti i onda obmanjuju. 2 Timoteju 3.13, a tog uopće nisu svjesni, misle da su dobri. Jer nemaju pravo mjerilo da bi preispitali svoju volju. A jedino pravo mjerilo je njegova riječ, koja objavljuje njegovu volju, i u odnosu na to mi moramo naći kvalitetu svoje volje. Dakle, iz volje se zadovoljstva koja zrače iz svake ljubavi, dakle, iz
nama zasebno specifične ljubavi, šire u percepcije i misli razumijevanja. Recimo, u Svetom pismu kad se spominje kralj i kraljevstvo, to je naša vladajuća ljubav i njezina vladavina. I onda kad se spominju dvorjani, recimo ko u Danielu, to bi onda bile misli, osjećaj, percepcije iz ljubavi kralja Babilonskog. Znaš, onda je to njegov dvor. I sve je pod vladavinom vladajuće ljubavi, a njezina je kvaliteta u imenu, recimo Babilon znači nešto, Kaldeja znači drugo, Egipat treće, čisto da znate. I onda imate dvor, e, ta naša ljubav je kralj, i onda imate dvor, i dvorjane, i službenike, i vojsku. I sad je to fascinantno gledat, kad znaš gledat, na koji način to ljudi sebi uređuju, a nisu svjesni kako ih vrag voza, dok god nisu na pravi način pozicionirani. Oni su odmah obmanuti, jer nemaju snage prepoznat obmanu dok su u samoljublju, jer im je dokinuta milost vlastitom krivnjom i nemaju svjetla o sebe. I onda su obmanuti i obmanjuju. Druga Timoteju 3.13. U posljednje vrijeme će zli ljudi i vračari napredovati iz zla u gore, obmanuti i obmanjujući. Dakle, ne samo naša djela, nego moramo naći naše namjere. Je li moja namjera, recimo, da sam ja potpuno podložan uputi koju je, recimo, dao za žene, ili koju je dao za muškarca, ili koju je dao za crkvu, ili koju je dao za milostinju, ili koju je dao za oprost. Dok ja u sebi nemam iskrenu volju i time konačnu namjeru da usvojim svaku uputu bez otpora, jer je od njega, mene toliko vrag drži u šakama. Dok god ja biram, onda to nije njegova nego moja volja. Onda ne služim njemu nego sebi, a biram od njega ono i onoliko koliko služi moje ljubavi. Jeste razumjeli ovo? E, zato ljudi nisu dobro. Dakle, o, hvala tebi Isuse. Dakle, iz volje se zadovoljstva koja zrače iz svake ljubavi šire u percepcije i misli razumijevanja. I ovi ne čine ništa sami od sebe. Što? Percepcije i misli razumijevanja. Zato u objavi ispred ove 6.1.1.3 samokritika, misli ljubav, govori ono što mi stalno govorimo, jer ja sam odrastao na Svedenburga, došla je nova objava gdje govori da su naše misli utjelovljeni osjećaj. Ipak to čista istina govori. I da ako smo iskreni prema sebi, po našim mislima možemo vidjeti kakva je naša ljubav. O tome u nastavku, ako nas vrijeme posluži. A pri tome ne mislim ako ne padne kiša, nego ako ne, ako budemo u snazi, idemo prema tome da zaokružimo. Ovo je jako važno. Pazi, ovo je jako važno. Ovi, dakle, percepcije, misli, razumijevanja ne čine ništa sami od sebe, već su aktivirani voljom ili djeluju iz volje, pružajući joj njihovu podršku i pristanak, te potvrđuju što god je sukladno njezinoj ljubavi. I onda čovjek uvijek nalazi razloge za opravda svoje ponašanje protivno riječi Božje. Recimo, žena zašto ne zašuti kad je problem, a ne može se dokazati slučaj, muž ne sluša, i onda piše da zašuti. A upravo je. Znači, sad imamo ženu kao upravo. I sad on se ne da razlogu, a ona bi trebala zašutiti, i to je jasna uputa, ali ona ne drži uputu, nego ima razloge zašto neće zašuti, jer baš u toj situaciji ona ima svoj razlog. I u drugo isto. I ona uopće ne vidi ko je voza. Ili on, već nemam pojma, znači on, ako tuče ženu ili već kako god, on bi trebao biti s njom kakva god da je, treba bi biti blag kao sa nježnijim spolom u svjesnosti da je dionik iste milosti. Hvala tebi Isus. Ne biti grub, nego je ukazat ljubav, ako mu molitve neće biti spriječene po 1. Petru 3.7 i tako, onda on ispadne iz toga i znate već kako to završava, i onda vrag pobjedi u oba slučaja. No, jeste i onda ja baš pratim te situacije. Sad onda ljudi traže, nisu svjesni kojih voza, i onda im samo te misli padaju na pamet i percepcije koje opravdavaju ljubav, a ljubav kriva je protiv na uputi. I onda oni se bore za svoju poziciju, u principu služe vragu. E, tako moramo naučiti razmišljati. Uputa je mjerilo, jer ukazuje njegovu volju. Tako ćemo mi se spustiti na beogradski seminar, konkretizirati uputa. I onda najteže kršćanske zahvate preći na ovaj način, da svi razumiju konkretno.
Pa će valjda po putu, hvala ti se sva, sve veći broj ljudi razumijete, jel' tako? Tako je sasvim izvjesno. Dakle, ovi ne čine ništa. Dakle, percepcije i misli razumijevanja dvorjane, oni se zovu dvorjane, sami od sebe, već su aktivirani voljom ili dijelu iz volje, pružajući o njihovu podršku i pristanak, te potvrđuju što god je sukladno njezino ljubavi. Volja je prema tome sama kuća u kojoj čovjek živi, a razumijevanje predvorje kroz koje on ulazi i izlazi. Zbog toga je dakle rečeno da namjere volje trebaju biti ispitane. Jer kad su one ispitane i otklonjene, kako pa, evo, od strane, hvala ti se, čovjeka Božjom snagom, prema onome što mu je objavljeno u riječi, čovjek je izdignut iz svoje prirodne volje ili spale prirode. To je to. Onda je čovjek izdignut iz svoje prirodne volje, gdje su pritajena nasljedna i stvarna zla. To je dakle tamo u našoj, kad mi reagiramo iz te prirode, tamo je svo zlo. Hvala tebi Isus. I onda ulazi u duhovnu volju posredstvom koje Gospod ponovo formira i preporađa prirodnu volju i na taj način osjetilne i voljne stvari tijela i tako cijelog čovjeka. To je onaj dio kojeg ćemo vjerojatno ubaciti u knjižicu, a to su duh, duša i tijelo. Prvo se duša preporađa, stapa sa duhom, a onda kroz snagu duha duša upokorava i tijelo i onda je cijeli čovjek preporođen. I sve je postalo jedno. Dobro, nastavljamo. Čovjek ispituje namjere svoje volje dok ispituje svoje misli. Zašto? Jer mu je teško primijetiti kakvo mu je srce. Kretnja, to se teško primijeti. Ali kad uhvati misl, onda mu je daleko lakše. I zato kaže da mi svaku misao moramo dovesti do pokornosti Kristu. Drugim Korinčanima 10.5, da mi moramo imati misao Kristovu, a njegova misao je izražena ovdje. Ste razumjeli? Jer on je govorio kroz apostole po Duhu Svetome kad im je davao upute. Prema tome, to je njegova misao. I ako mi nemamo misao iz upute, ako žene za svoje, muški za svoje. I ako muški nemaju za sebe misao prema Kristovoj misli, dano je za muževe, onda u onoj mjeri u kojoj nemaju, imaju đavolje misle. I obrnuto, žene u onoj mjeri u kojoj one nemaju Kristovu misao kako je objavljena, u toj mjeri one imaju đavolju misao. I to nije zdravo stanje ni za jednog ni za drugog. Svak se treba baviti sa svojim uputama. Jeste razumjeli ovo? Volimo te Isuse. Dakle, čovjek ispituje namjere svoje volje dok ispituje svoje misli, jer namjere sebe očituju u mislima. Kao na primjer kad njegova misao, volja i namjera naginju ka osveti. Pa on vidi. Ja sam nedavno bio na jednom sastanku i kaže meni čovjek, ja sam dva dana razmišljao o sveti. Time sam ja zaključio, jer mu se nešto dogodilo ružno, ja sam zaključio da je on dva dana razmišljao o sveti. Kako sam ja to zaključio? On mi je rekao, ja sam dva dana razmišljao o sveti. Borio sam se svim snagama protiv toga i izborio. Znači, dva dana je on bio svjestan da razmišlja o sveti. Pa iza toga sigurno nije dobra namjera kad je Isus rekao da je osvetoljubivost, hvala tebi Isuse, nasuprotna ljubav, jel tako? Rekao je ne svetite se. Ne svetite se, Rimljanima 12.19. Prema tome, kad se pojavi misa osvete, mi znamo da je iza te misle zlo. I mi tu misu moramo, hvala ti Isuse, nadjačat, odbiti je, svladat. A ne možemo svom snagom. Stoga mi najprije moramo priznat. O tome evo upravo, samo što nismo. Čovjek ispituje namjere svoje volje dok ispituje svoje misli, jer namjere sebe očituju mislima. Ovo je Swedenborga, listos objava, koja je nova objava, nedavno došla, baš prekrasno, naučavam od kad znam za sebe. Objava 6.1.1.3, samo kritika, misle, pa onda ljubav.
Ljubav, kakva god je, se očituje u mislima. I ako ljudi ne misle o Isusu u toku dana, to je zato što ga ne vole. Ste razumjeli? Naprimjer, kada njegova misao, volja i namjera naginju ka osvete, preljubu, krađi, lažnom svjedočenju i njihovim požudama. Također bogohuljenju, huli protiv svete riječi i crkve i tako dalje. U tim okolnostima, ako on i dalje pridaje pažnju tim zlima i istražuje da li bi ih počinio da pred njime nema nikakve prepreke, poput straha od zakona ili od gubitka ugleda, ja govorim gubitka materijalne imovine i sigurnosti, i ako bi on nakon ovog istraživanja odlučio ne željet počinit ta djela zato što su grijesi, onda on vrši djelo istinskog i unutarnjeg pokajanja, ne samo vanjskog. Sad ćemo se vratiti tome. Onaj koji ovo opetovano prakticira, kako u žici zla, kad se povrati, onaj koji ovo opetovano prakticira, dakle kao stalno, otkriva kako u žici zla, kad se povrate, više nisu ugodni i na posljedku ih protjeruju pakao i više mu to ne dolazi. E dakle, sad s drugog mjesta bi nešto pročitalo, jako važno. Dakle, ako bi on, čovjek, nakon ovog istraživanja, kako? Pa na svjetlu riječi, preispitao svoje misli koje otkrivaju iskrene namjere njegove volje, da bi spoznao korijen svoga zla, da bi ga iščupao. E, i on, gledajući sebe na svjetlu riječi, spozna da su te misli Bogu protivne i da za korijen mora ima zlu ljubav. I onda on odluči ne željet počiniti ta djela zato što su grijesi, tu ćemo se nadovezati. Dakle, što je istinsko pokajanje? Ne usmeno pokajanje, nego istinsko, dubinsko pokajanje. Pazi. To jest kako se čovjek treba pokaja da ne propadne, jer to pokajanje vodi do toga da iščupa korijen zla. Čovjek se istinski kaje, dakle djelima u životu, a ne riječima, tako što sebe ispita, dakle svoje namjere, tako što ispita svoje misle, i onda u mislima, jer uspoređuje sa riječju Božjom, prepozna ono što je grijeh ili zlo ili Bogu protivno. Kako? Pa imaš li ili nemaš misao Kristovu? Sve što nije misao Kristova ili riječ Božja je očito grijeh. Iza sebe ima zlu ljubav, jel' tako? Dakle, tako što sebe ispita, prepozna i prizna svoje grijehe. E sad, ovo je važno. Kad mi sebe tako prepoznamo, mi moramo iskreno priznat sebi da je to grijeh. Moramo. I onda mi to moramo ispovjediti Isusu, ići pred njega, priznat mu to. Hvala tebi Isus, moramo mu priznat svoje grijehe. 1 Ivanova 1.9. Ako tko sagriješi, hvala tebi Isuse, doista sagriješi, i dođe k Isusu Kristu i prizna mu svoj grijeh. On je vjeran i pravedan i oprostit će mu i očistiti ga od sve nepravednosti. Ali on najprije mora to spoznat, mora to priznat. Hvala tebi Isuse. E onda se mora molit njemu za oprost, ali i za ono što je učinio, ali i za snagu da to više ne učini, time da iščupa to iz sebe. Jer njegovom snagu može. I ako je njegova namjera iskrena, on će primiti snagu i onda će živjeti novi život. Time neće više griješiti i Isus će ga čuvati, jer mu je on to dozvolio. Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. Jeste razumjeli ovo? Dakle, na svjetlo božanske ljubavi, time na svjetlo istine, riječi Božje, čovjek treba sebe kritički promatrati
i ispitati svoja djela time, svoje namjere, svoje misli. I sve ono što prepozna u sebi, kritički se promatrajući, da je protivno božanskoj riječi, on to mora spoznat kao grijeh protiv Boga, kao zlo koje bi počinio ako mu se prilika pruži. Ne mora ga počiniti. I on to mora priznat, sebi mora priznat. To zlo mora zamrziti jer je od vraga. I mora odlučiti od strane to zlo ili ga, hvala te Isuse, izbaciti iz sebe. Da ga ne počini. I onda mora to priznat Isusu. Tražit ga oprost. Tražit ga snagu. Da on to i uspije učiniti. I onda s njegovom snagom, ali svojom voljom, treba živjeti novi život po riječi Božjoj i uz pomoć snage koja nam je dostupna u Kristu Isusu i ustraja do kraja. I ustraja do kraja. E to je istinsko pokajanje iz života, a ne samo usnama. I to pokajanje čupa korijen zla. Nećemo cijelu objavu čitat, samo dio ćemo čitat da vidite o čemu se radi, da potvrdimo ovo od Swedenborga, pa ćemo sutra nastaviti. Objava 6.1.1.3. Samo kritika. Dvije točke. Misli, ljubav. Ovo je novo prevedena objava za potrebe ove knjižice. Gdje je vaša ljubav, tamo će također uvijek biti i vaše misli. Ako vi sad želite prakticirati ozbiljnu samokritiku, onda samo obratite pažnju na to čime se vi pretežno bavite u mislima. Jer vaše misli su slobodne i njih vi ne trebate krit pred bližnjima. Tako će misli uvijek otkrivat najdublju žudnju ili ono što najviše pokreće vaše srce. E tamo se mi trebamo fokusirati, to smo mi. Ne ovo što smo naučili prekrit pred drugima, da ne bi izgubili ugled iz straha zbog kazne ili gubitka materijalne imovine ili koriste, nego ono o čemu mislimo, sa čime se iznutra, hvala ti Isuse, slažemo, ili ti ga misli koje gajimo. Te misle mi moramo kritički promatrati, biti bespoštedne i svaku misa usporediti sa njegovom riječi. I ako u tim mislima zamijetimo da one odstupaju od riječi Božje, time da nemamo misao o Kristovu po 1 Korinčanima 2.16, mi moramo uložiti napor da svaku misao dovedemo do pokornosti Isusu Kristu. Da razrušimo sotonske utvrde, da oborimo oholost i svako mudrovanje na našoj strani, jer to je razlog za krive misle i to je djelovanje protivnika. I kad smo to spoznali na spomenuti način, dakle na svjetlu riječi, e onda mi to moramo priznat kao, mi to moramo priznat kao grijeh, kao zlo. I zamrzit to u sebe. Jer je od vraga. Jer je zlo protiv bližnjega. Jer je grijeh protiv Boga. I donijeti čvrstu odluku da ćemo se toga riješiti. I s tom čvrstom odlukom, to nam je danas važna ideja, ne bez te odluke, s tom čvrstom odlukom idemo pred njega i dobit ćemo svaku pomoć. Ispovjedimo, tražimo oprost za ono što smo počinili, vjerujemo da nam je oprosti ako smo iskreni, molimo za snagu da to nadvladamo, da to više ne počinimo i vodimo novi život s njime u zajedništvu i njegovom snagom i hoćemo uspjeti. E to je istinsko pokajanje od života i ono donosi rezultate. Hvala tebi Isuse. Volimo te.
Evo ovdje ćemo stati. Ponovit ću, veliki ako, jedan od mojih pet velikih ako iz Evanđelja, Luka 13. poglavlje, stihovi 3 i 5. Ako se ne pokajete, propast ćete kao i oni koji su propali, tamo o tome govori. Hvala te Isuse na ovoj riječi, nastavljamo sutra. Ostanite uključeni, ozračeni, najbolnije tek dolazi. Amen.